Dobar dan svima. Dobar dan mladim pripovjedačicama i pripovjedačima. Ja sam Nada Zidar Govedi, a ispripovjedit ću vam bajku o čarobnoj ptici. To je bajka o jednom starom kralju koji je odlučio svoje kraljevstvo dati jednom od trojice sinova. On je pozvao jednog dana sinove na razgovor i rekao im ozbiljnim glasom: ja sam star i bolestan, iako vi to niste primijetili, i želim vam reći da će jedan od vas naslijediti ovo kraljevstvo i da će vladati nakon mene. Onaj od vas koji čarobnoj ptici u našoj krletki izmami čarobni cvrkut, dobit će kraljevstvo. Ja cijeli život imam tu pticu u krletki i nijednom nije zacrkutala. Ja želim prije svoje smrti čuti taj čarobni cvrkut. I onaj koji uspije izmamiti iz te ptice čaroban cvrkut, dobit će ovo kraljevstvo. Sinovi su bili više nego zainteresirani da dobiju kraljevstvo i zato je prvi sin odmah pojurio do krletke. Tamo je samovala već godinama jedna prelijepa ptica i nikada nije crkutala. Sin je odlučio da toj ptici nabavi zlatnu krletku sa prekrasnim dijamantnim ljuljačkama, sa prekrasnim posudicama i ukrasio je tu krletku vrlo lijepo. Nadao se da će ptica sada pjevati i da će se napokon čuti njezin čaroban crkut. Međutim, to se nije dogodilo. Ptica i dalje šutjela. Drugi sin je bio vrlo sretan što njegov brat nije uspio, te je požurio do krletke i odlučio ptici nabaviti najbolje zrnje. Cijelom svijetu najčistiju vodu, egzotične biljke kojima će ispuniti krletku. Tako joj pomoći da propjeva. No to se nije dogodilo. Ptica je i uz tu svu hranu, ljepotu, ostala šutjeti. Sad je došao na red treći sin. On je došao do krletke, pogledao pticu i ustanovio da ptici treba pronaći par. I tako su lovci godinama lovili, lovili i lovili, onda jednog dana ulovili zadnju pticu takve vrste, čarobnu pticu, o kojoj su mudraci govorili da ima jedan poseban čaroban cvrkut. Kad je sin čuo da je ptica ulovljena i kad je ta ptica smještena u krletku do ove jadne osamljene ptice, kralj je bio uvjeren da sad zna kome mora predati kraljevstvo. Tako se okupilo dosta svijeta okolo dvorca i svi su očekivali tu radosnu vijest koju će kralj objaviti. Međutim, ptice su i dalje šutjele. Cvrkuta nije bilo. Tada je kralj progovorio jako tužnim glasom: ja sam se nadao da ću prije smrti čuti čaroban cvrkut, međutim, to se nije dogodilo. Bili su svi pretužni. Žalost je zavladala kraljevstvom. A onda je iz gomile ljudi istrčao plavokosi dičarac, došao je do krletke, otvorio vratašca i pustio ptice na slobodu. U tom trenutku ptice su veselo zacrkutale. To je bio taj čaroban cvrkut. Cvrkut koji je pozdravio slobodu. I svi su odjednom taj cvrkut razumjeli. Hvala.